Dobar dan svima. Zahvaljujem se na dolasku na konferenciju za medije stranke Fokus. Dakle, sa mnom su predsjednik kluba Dario Zurovec i naš saborski zastupnik Damir Bajs. Dakle, danas ćemo govoriti o ustavnoj tužbi stranke Fokus vezano za zakon o neradnoj nedjelji. Eto, vidimo sada kada je već neko vrijeme na snazi zakon o zabrani rada trgovina nedjeljom, zapravo mnoge njegove negativne efekte i neravnopravnosti na tržištu koje on izaziva. Od toga da su primjerice male trgovine u neravnopravnom položaju u odnosu na velike, jer oni koji imaju samo jednu poslovnicu mogu raditi 16 nedjelja kroz godinu, dok oni koji imaju više poslovnica zapravo mogu naizmjenice sa raznim poslovnicama pokriti radno vrijeme kroz cijelu godinu. Od toga da primjerice imamo preko 2000 potencijalnih prodajnih mjesta koji su pokriveni takozvanim izuzecima, dakle željeznički, autobusni kolodvori, hoteli, kampovi, benzinske poste i slično, koji zapravo mogu raditi svaku nedjelju u godini i time zapravo se drugi trgovci koji tada ne mogu raditi stavljaju prema njima u neravnopravnom položaju. Pa i do toga primjerice da taj zakon koji bi navodno trebao štititi radnike, zapravo njih ne štiti, on zabranjuje rad trgovinama, ali ne zabranjuje da se zapravo radnike rotira između različitih poslovnica kako bi oni dalje radili svaku nedjelju ili primjerice da nedjeljom rade u skladištima i slično. Naravno, vidimo već po statistikama i pad prodaje u maloprodaji na malo nedjeljom, što nije dakle zanemarivo s obzirom na to da smo i turistička zemlja. To su samo neki od razloga, naravno ne svi, zbog kojih će stranka Fokus podnijeti ustavnu tužbu kojom tražimo ocjenu ustavnosti zakona o trgovini i očekujemo da će Ustavni sud, kao i prethodna dva puta što je to činio, zapravo srušiti taj zakon, jer jednostavno postoji cijeli niz osnova po kojima taj zakon nije u skladu sa Ustavom. Naglasio bih još da iako nismo prvi koji podnosimo tu tužbu, dakle da smo mi prva politička stranka koja je u Hrvatskom saboru, a koja traži zapravo ocjenu ustavnosti tog zakona. Dobit ćete kasnije na kraju presice svi i primjerak ustavne tužbe koju ćemo podnijeti, a sada će nastaviti naš predsjednik kluba zastupnika.